došli smo evo do posljednje kola Premier lige Bosne i Hercegovine, gdje nažalost je svima jasno kao dan da napuštamo društvo najbolji. Milion je razloga zašto je to tako, međutim u ovom trenutku nećemo pričati o tome, treba to gledati neke pozitivne strane i nastojati da i svi ti grešaka, ako Bog da u budućnosti izvučemo ono najbolje. Možda u ovom trenutku druga liga je dobra opcija za nas kako bismo se u budućnosti posložili od same uprave pa do igračkog kadra, te ako Bog da našu postu vratili tamo gdje pripada nekim zdravim putem. Što se tiče samog protivnika, borca s kojim igramo u subotu, borac kao borac, ima poznata ekipa. Ekipa koja također ove sezone ne igra u skladu sa ambicijama i renomeom kluba, mislim da se nalazi na 10. tabeli, ali uvijek nezgodan protivnik. Ono što mogu obećati ispred svih igrača jeste da ćemo časno i pošteno odigrati utakmicu kao što smo odigrali i svaku do sada i pružiti ono najbolje od nas u skladu sa našim mogućnostima, te nastojati da pobjedimo borca ovdje pred našom publikom. Također ovim putem bih da pozovem publiku da dođe, da u posljednjem kolu časno napustimo znači Premier ligu, te da se zahvalim svim onim vjernim navijačima koji su bez obzira na rezultate bili sve vrijeme uz nas. Karnes bih naglasio da igramo zadnju utakmicu Premier ligaške sezone, da smo svi upoznali sa situacijom u kojoj jesmo. Protivnik nam je evropski nekadašnji prvak, nadam se da ćemo sa pobjedom završiti ovu sezonu, da ćemo se dostojanstveno prositi od Premier lige. Također bih se Karnes zahvalio svim vjernim navijačima koji su ove sezone bili uz nas i također pozvano u zadnju utakmicu da dođu u što većem broju, da se skupa sa njima to pokušamo pobjedom oprostiti od njih, da bi ih pozvao da iduće sezone isto tako imamo njihovu vjernu podršku. Cijelo ove sedmice smo se pripremali za ovu utakmicu, te svi spremni i zdravi ulazimo u ovaj meč, te očekujemo najbolji mogući ishod za nas. Kao što je nas rekao, želimo svi vjerovati u to bolje sutra, neka može čak i dobra prekretnica za naš visočki sport, visočki rukomet, da iz neke zdrave situacije uđemo iduće sezone opet Premier ligu, ali to neće biti naravno lagan zadatak, te nam treba veliki zalog za iduću sezonu da bismo se mogli vratiti opet ponovo u Premier ligu, te se ja nadam da bismo to mogli učiniti ukoliko se sve posloži onako kako mi očekujemo za iduću godinu.